Tijekom godina Cigla je prepoznata kao jedna od najvažnijih hrvatskih drama 90-ih, no nikada nije postavljena u Zagrebu. Iako je mjestom radnje, duhom i specifičnim humorom smještena u zagrebačku periferiju. Praizvedba je bila u splitskom HNK 1998. a u međuvremenu je taj tekst nekoliko puta izveden u kazalištima diljem Europe. Večeras premijera u Gaveli. 4 brata negdje na zagrebačkoj periferiji pokušavaju ostvariti svoje snove. Umjetnost, glazba i djevojke na vrhu su njihova popisa želja, dok se u cijelu priču ne uplete rat. Postoji Cigla prije i Cigla poslije tog polaska na front. Pa ja ga doživljavam kao jednog normalnog, zdravog dečka koji je uz pomoć braće odgojio, tako reći, samog sebe, tako da mislim neko u kome se, ja mislim, ljudi mogu prepoznati. Dakle, svoj strah od rata i opći osjećaj strave koji se tada događao pokušava kanalizirati kroz stvaranje glazbe tog vremena. Igram jednu mladu ženu koja zapravo se na neki način brine o toj braći koja je onako hektično zatvorena u jedan prostor. Ona spaja njih sa vanjskim prostorom, ulazi i izlazi i donosi im, možda reći, osim potrebština za preživljavanje i neku vrstu nade. Naime, Cigla kao svojevrsna generacijska drama jest kronologija događaja u Hrvatskoj od 1991. do 1995. Mene jako zanima kako će ovu predstavu gledati ljudi koji su rođeni, mladi ljudi koji su rođeni nakon 1991. Ja mislim da to za njih predstavlja. Cigla Filipa Šovagovića u kazalištu Gavela na trenutke je smiješna, a na trenutke beskrajno tužna, kao i običan život kojemu se glavni junak poslije rata pokušava vratiti.